U serijalu Al Jazeera odabrane priče donosimo kratke priče o ljudima koji su nesebično i hrabro pokušali unijeti promjene u svoju sredinu. Danas putujemo u Gazu, gdje ćemo vidjeti kako se Palestinci odupiru agresiji Izraela na njihovu zemlju. Koja je uloga običnih Palestinaca i kojim se vidom aktivizma pokušavaju izboriti za svoje pravo na slobodan život, dostojan čovjeka. Al Jazeera, odabrane priče, Palestinci. Ponedjeljak 17.05 na Al Jazeera.